Hrvatskoj se ove godine dogodio enorman porast broja požara. Naime, do polovine ljeta ove godine u 3 dalmatinske županije bilo ih je 3 puta više nego cijele prošle godine. Toliki rast, toliki enormno veliki broj požara nije moguće objasniti pričama o suši ili visokim temperaturama, jer su se s istim klimatskim nepogodama susreli i naši susjedi u Srbiji i Bosni i Hercegovini, ali kod njih nije zamijećena promjena trenda broja požara. Potom činjenica da su požari izbijali na prostoru gdje se prije 20 godina događala srpska pobuna, odnosno na prostoru takozvane Republike Srpske Krajine, dakle u Splitskoj, Šibenskoj i Zadarskoj, a ne u susjednim županijama Primorsko-goranskoj, Istarskoj ili Ličko-senjskoj, gdje su identični klimatski uvjeti i vegetacija, upućuje na više nego opravdanu sumnju kako su ovoljetni požari bili podmetnuti, a po mnogim indicijama upravo od strane Srba. Požari, kao što znamo, konstantno traju 25 dana. Svjedoci smo da nije bilo kiše, znamo da je ovo izuzetno sušna godina. Međutim, zanimljivo je da Kistanje su gorjele na način da je požar krenuo na ulazu Kistanja iz smjera Šibenika, i kroz 25 dana požar onako simultano ide s lokacije na lokaciju i proteže se cijelim prstenom oko Kistanja i upravo 25. kolovoza završava na onom istom mjestu gdje je i počeo. 21. kolovoza, to je bio ponedjeljak, i oko 14 sati je buknuo taj jedan veliki požar sa druge strane Kistanja, znači kad se ulazi iz smjera Knina, i požar se toliko brzo uz buru širio i zahvatio jednu veliku ogromnu borovu šumu i širio se prema benzinskoj pumpi, prema trafostanici i, što je osobito bilo opasno, prema pošti koja ima plinsko postrojenje od 3000 litara plina. Nakon evakuacije stanovništva, nakon onoga straha, nakon izvlačenja starih ljudi iz svojih domova, nekako su ljudima stvorio bijes da se to ciljano radi. Oko 18 sati smo čuli da su u Kninu u policijskoj postaji privedeno je 6 osumnjičenih za podmetanje ovoga požara. Sve to skupa nekako mi je dalo povod da na svom Facebook profilu dovedem sve to nekako uzročno posljedičnu vezu sa pisanjima srpskog tjednika Novosti, koji su u svom broju s početka kolovoza. Oni su inače dosta ovako satirički raspoloženi i huškački, da kažem. Izašli su s jednom naslovnicom Lijepa naša, lijepo gori. I zapravo su nam najavili ono što će se u kolovozu događati u Kistanjama i konkretno na svim ovim područjima središnjeg dijela Dalmacije. Što se tiče ovih požara, ovo je teroristički čin izveden strategijom, koordinacijom nekih ljudi s terena koji koordiniraju. Ja sam to čak i dojavio policijskim službenicima da neke ljude stave pod prismotrom. Jer vidim ga non stop se šunja po terenima. Šta taj čovjek radi? Tu su relevantne službe koje bi se pozabavile time. Kako može goriti na jednoj strani, na drugoj, na trećoj. Vatra se raspiriva. I čekali su plus toga vjetrovite dane kad je bila bura, što nije bilo požara kad smo goreli u najvećoj vrućini. Tih dana kad je ono bilo baš ono mirno, nema požara. Čim je došao vjetar, tu su bili teroristički činovi krenuli na državu Hrvatsku. Da, to nek zna i Pupović i svi njegovi koje on štiti. Slobodno u kameru govori Roko Palić. Znači, objavio sam fotografije na svom Facebook profilu, znači naslovnicu Novosti, naslovnicu onoga filma Lepa sela, lepo gore i kako nam Kistanje gori. I kratko sam u uvodu napisao da
se nadam da ću ovom svojom objavom potaknuti i ohrabriti naše dične medije, zapravo mainstream medije, da ovome nešto priupitaju pastoralnoga Milorada Pupovca, jednoga notornoga huškača, da kaže što ima, zapravo da da nekakav svoj sud, a poglavito nakon uhićenja pripadnika srpske nacionalne manjine, a usput smo čuli da su dvojica i državljani Republike Srbije. Ovo nisu slučajni požari i da nije to uzrokovano sušom, nego jednostavno ljudskim faktorom, odnosno namjernim podmetanjem požara. I kad se potvrdilo da to rade pripadnici srpske nacionalne manjine, njima je završavao ovdje godišnji odmor, vjerojatno su ljudi išli prema svojim kućama ili tamo odakle su došli i željeli su ovdje ostaviti neke potpise pa da ih se možemo sjećati i na taj način dali Pupovcu suport da nastavi sa huškanjem i dalje. Međutim, nakon što je hrvatsku javnost u jeku tih požara uzbunila vijest kako je u okolici Kistanja uhićena skupina Srba pod sumnjom da su izazivali niz vrlo velikih požara, 2 dana nakon tog tu je vijest zasjenila priča o 2 djevojke Hrvatice koje su na istom prostoru uhićene zbog podmetanja požara. Ono što je hrvatsku javnost dodatno zapanjilo bila je navodna izjava jedne od tih djevojaka koja je policiji navodno priznala da je zapalila srpsko selo Brgud zbog mržnje prema Srbima. Vijest je eksplodirala, osobito u Srbiji i Bosni i Hercegovini, koje su svoju javnost izvijestile kako Hrvati, ponovo kao i 1995. godine, pale srpske kuće. Takav iznenadni obrat je potpuno relativizirao odgovornost do tada 10-ak uhićenih Srba podmetača požara, koji su nakon toga odjednom postali ljudi s posebnim potrebama, umanjene u brojevosti, bolesnici, piromani kojima zapravo treba pomoći, a nikako ih suditi za nešto što bi u svakoj normalnoj državi dobilo jasnu kvalifikaciju terorizma. Cijela je priča dobila i drugu konotaciju nakon što je hrvatska pjevačica Meri Cetinić na svoj Facebook profil stavila objavu Šime Užljebrka, mještana susjednog sela Lisičići, koji poznaje uhićene djevojke i koji je prvi javno rasvijetlio detalje podle manipulacije o uhićenim djevojkama kojima se na teret stavlja podmetanje požara u srpskom selu Brgud. Kad sam pročitao u medijima, znači na internetu sam pročitao da je Josipa Žilić privedena i njezina prijateljica Martina, da su privedene zbog paleži iz netrpeljivosti prema Srbima. To me ponukalo da komentiram, znači na Facebooku, morao sam reagirati na to jer nije istina, ni blizu istine nije što je pisalo u novinama da je selo Brgud zapaljeno, da su stanovnici užasnuti, mržnja prema Srbima. Selo Brgud nije uopće gorilo, niti su vatrogasci gasili u selu Brgud. One su došle na mjesto požara. Pazite, to je ljudska znatiželja. Ja da sam tu recimo na njihovom mjestu, da sam ja bio, isto bi došao vi tu. Njih dvije su znači došle, kažem vam, znači nekih 200-300 metara imaju do tu da vide požar, di gori, šta gori. Međutim, znači viđene su tu di gori, ali pazite, to se radi o drugome danu, to mi je neshvatljivo, nepojmljivo. Znači radi se o drugi dan. Požar je navodno krenuo oko 20 sati na večer, a one su viđene drugo jutro. Prijavio ih je, znači mojim saznanjima prijavio ih je gospodin Milan Ćalić, mještanin znači sela Brguda. Pa možda vjerujući da su one zapalile, iako ne znam na osnovu čega kažem. Znači od 4 velika požara u Kistanju, na temelju policijskih izvješća sam govorio ono što sam govorio, na kraju kad su se moja sumnje pokazale ispravnima, da su ih podmetali Srbi. Zašto zatvarati oči pred time, ne? I gle, odmah dan iza toga bio isto tako požar u Benkovcu i kao evo, sav fokus medija je bačen na onu vijest koja je izašla da su 2 djevojke podmetnule požar u Brgudu i da su to učinile iz mržnje prema Srbima. I onda se uporno fokus stavio na njih. Nitko ne pita onoga mladića u Žagroviću koji je od polovice srpnja do polovice kolovoza podmetao požare, koji je također pripadnik srpske nacionalne manjine, nego se fokus stavio na naše zapravo 2 djevojke iz Benkovca, da su oni to činili iz mržnje, a vjerojatno su ovi
Pupovčani to radili vjerojatno iz ljubavi prema Hrvatskoj. Zanimljivo je da su jedino iz istrage uhićene Josipe Ž. u javnost iscurile informacije. Hrvatska je javnost samo za ovaj slučaj saznala koji su motivi, što je sve uhićena izjavljivala, koji su njeni motivi i to ni više ni manje nego mržnja i osveta prema Srbima. U svim drugim slučajevima takozvanih piromana, policija i državno odvjetništvo su bili toliko zatvoreni da se ni danas ne zna baš ništa o identitetima i motivima srpskih piromana. Mediji su brzo odradili kampanju kako piromani nemaju nacionalnost, niti ju smiju imati. Josipa Ž. dolazi iz vrlo siromašne obitelji koja živi od socijalne pomoći i povremenih sezonskih poslova. Osoba takve obiteljske anamneze je sasvim sigurno pogodna za manipulacije i ucjene. Samo po sebi je sumnjivo da Josipa priznaje kako je podmetnula požar, to obrazlaže osvetom prema Srbima koji su joj zapalili kuću i imanje i tako sebi znatno otežava kazneno-pravnu situaciju, jer tako može biti optužena za zločin iz mržnje i dobiti višegodišnju zatvorsku kaznu. I vidjela sam ljude pojedine iz Brguda. Milan Ćalić pali svoje ogrede. Vidjela sam, isto kad sam Smilje brala, Milan Graovac s autom je došao i zapalio je 3 puta šumu u Brgudu. To su ogrede sve srpske nacionalnosti i šuma Hrvatske. To nije lipo što se radi, ni jedni ni drugi. A moje je dite pritvoreno 4 dana u zatvoru, ona nije palila Brgud. A ja sam s njome razgovarala, ona je meni rekla da ona to nije napravila. Ona se je malo ustrašila, policija je malo nju pritla da prizna da će ići u zatvor, da je neće nikako puštati i da će je odvesti u Zadar u pritvor. A eto, to ona se jako pripala. Mala se kad je policija došla, ja sam tu bila, oni su nju gurnili, policija Benkovačka, gurnili su je kao da nema ni tate, ni mame. Zupčić, jedan policajac je gurnio koliko je god mogao u auto, ona je plakala. Ja sam ispred vrata govorila da Martinu, moju dobru Martinu, da je puštu, da ona nikom ništa nije napravila, ni moja Josipa, samo što su se zajedno družile. I oni prite, policija Benkovačka, meni su pritili da će me ubiti, da ja priznam ili ja palim. Ja ne mogu priznati, ja volim svakome pomoći. A ja znam da moja Josipa to ne bi napravila Brgudu. Jer je ovaj dit Rade Ćalić, on je jako dobar dit. On voli moju Josipu. Moja Josipa nekad išla i on je nju i pozvao na kavu, na pivo i nije loš čovjek. Rade Ćalić iz Brguda. Stvarno je dobar dit prema mome ditetu. U zadnjem broju Hrvatskog tjednika Ivica Marijačić rasvjetljuje ovu enigmu i objašnjava kako je Josipa djevojka s ograničenom moći odgovornog promišljanja, te da ona tijekom razgovora u policiji nije dala eksplicitno priznanje, nego je potvrdno odgovorila na sugestiju policijskog istražitelja, odnosno na njegovu provokaciju. Vidi što nam Srbi rade, majku im. Ona je kimnula glavom. Navodno je upravo to uzeto kao to njezino priznanje i kao razlog pritvaranja. Isti tjednik donosi podatak da je navodni požar u Brgudu izazvao mještanin srpske nacionalnosti Milan G., koji ga je i prijavio. Zanimljivost požara u Brgudu jest da je on izbio na južnoj strani sela kada je puhala bura, dakle vjetar sa sjevera, te se odmah po izbijanju taj požar udaljio od sela Brgud, zahvaćajući nešto malo šikare i raslinja uz zanemarivu štetu. Obilaskom tog požarišta kod sela Brgud lako je vidljivo kako su uz neke ograde požari izbijali, a uz susjednu ogradu je sve ostalo netaknuto. Znači, drugi grad po veličini u Hrvatskoj, Split, kao centar praktički hrvatskog turizma, doslovno gori, doslovno je u vatrenom obruču. Tjedan dana iza toga Stevo iz Bjeline zatečen u park šumi Marijan, kako se igra vatrom, i kad su ga nadzorne kamere snimile, došli su redari, uhvatili ga i njegovo obrazloženje je bilo da je čovjek išao podgrijavati nekakvu konzervu, a vani je bilo 40 u hladu. Gorilo je upravo na onim lokacijama gdje se distribuiraju srpske novosti. Cilj Srpskog narodnog vijeća, cilj djelovanja Milorada Pupovca u Hrvatskoj,
koji, evo, ja nemam tu zadrške, ja moram kazat, kad je o toj personi riječ, svima nam je otvorio oči onom naslovnicom, Lijepa naša lijepo gori. On nam je poručio što će se u Kistanjima događati, što će se događati na ovim, kako oni kažu, prostorima od Straduna do Korduna. Ne. Stanovnici Kistanja, Hrvati koji su tamo doseljeni iz sela Janjevo, vrlo su ogorčeni zbog požara, ali i zbog cijele situacije u kojoj se nalaze u svojem novom zavičaju. Iako ih je stvarno više od Srba povratnika u Kistanjama, vlast u Kistanjama drže Srbi i to zbog 2000 lažno prijavljenih Srba koji žive u Srbiji, a u Kistanje dolaze samo na glasanje ili po mirovine. Tko ima vlast, taj onda i vodi kadrovsku politiku, pa tako i politiku zapošljavanja. Za Janjevce, odnosno Hrvate u Kistanjama, to znači da o zapošljavanju mogu samo sanjati. Čak imamo i školovanog kadra koji ne zbrinut od institucije i političke koalicije, participacije vlasti, ti ćeš moga, ja ću tvoga. Ovdje ima puno žena, moja mala je završila fakultet, profesorica hrvatske književnosti, gdje ću ja nju zaposliti? Mora ići iseljavati se, zašto bi se iseljavao, nek stoji tu, bit će dobro na selu. Hvala Bogu, jesti piti, imamo, toga ima. Ali budućnost, ovdje je meni u Kistanju Amerika, ali za djecu nema. Zapošljavaju se podobni ljudi, Branka Grčića, rođaci općinu poharali cijelu, nek znaju svi. Drugo, iz drugih županija nam ljudi dolaze tu da rade, a ovdje naš školovan kadar sjedi, niko ništa ne radi, neće, zašto? Jer mi smo jednostavno diskriminirani. Najstarija Hrvatska, ja sam Hrvat, u kameru govorim svakome, nemoj amputacije neke druge. Hrvat, katolik, kršćanin, evo ga. Da, dokle će biti ove diskriminacije? Zašto na benzinsku crpku dva čoveka putuju iz drugih krajeva, iz druge županije da rade? U općinu, cijelu su općinu zaposjeli ljudi iz druge županije. Pa mi ovdje ima školon kadar, ovdje ima i pravnici i puno ljudi educirani koji znaju te poslove dom našoj. Da, nego nije to, njima je svrha da se mi selimo. Poručim, nećemo. Ova ideologija Milorada Pupovca, to mami doma u Miranji i u Cereni nek nosi. Slobodnu kameru mu Roko Palić poručuje, pa nek dođe sa mnom, nek se sukobi. Jer ja se nikog ne plašim. Ovih je dana aktualna tema o ploči HOS-a u Jasenovcu. Traži se uklanjanje te ploče zbog navodnog fašizma koji ona simbolizira. Međutim, zanimljivo je ako vas put nanese na mjesno groblje u Kistanjama, kako se tamo bez imalo stida kočoperi raskošni spomenik palome Knindži Milanu Krneti, na kojemu je napisano: Za krajinu Mišo pade i svoj život mladi dade, a u potpisu stoji Tvoje Knindže. Da podsjetimo zaboravne, takozvana krajina je bila zločinačka okupatorska paradržavna tvorba, a potpisane Knindže su prednjačile u zločinima nad hrvatskim življem, primjerice obližnje Škabrnje. Je li ovakvo slavljenje pripadnika hrvatskih krvnika na teritoriju Hrvatske fašizam, procijenite sami. Recimo, ne gori Lika, ne gori Istra, na primjer, Gorski Kotar, nego evo, kažem vam, gori na onim mjestima gdje se distribuiraju srpske novosti i gdje oni žele ponovno osnivati nekakva zajednička vijeća općina ili opština. Ok, kažem, tamo gdje se distribuiraju te novosti, tamo gori, a zanimljivo i veća šumska područja u Hrvatskoj su, Bogu hvala, evo dalje, čista, suha.